može biti, ajmo reći, opasan taj izostanak sreće? Pa može biti jako opasan jer je zapravo medicina pokazala kako danas veliki dio bolesti zapravo je nastao zbog stresa. Tako da ako mi nismo dobro, ne osjećamo se sretno, zadovoljno, sve, dakle, kontra od toga je stres. Danas postoji, baš sam u knjizi kratko o tome progovorila, jako puno bolesti koje zapravo nisu postojale do prije 15-20 godina unazad. I što god da dođete, kad dođete kod doktora, on će vam često reći to vam je stres, to vam je stres. I sama sam imala neke bolesti koje nisu bile tako možda nešto sad životno značajne, ali uvijek je isti komentar liječnika, onda pazite kako živite. Ali to nam zapravo nameće današnje konzumerističko društvo, ja bih rekla, i volim reći da je konzumerizam vjerojatno jedna od bolesti glavnih današnjih društva, jer nam stalno sreću servira kao neko buduće stanje. Ako kupimo ovo, bit ćemo sretni. Ako kupimo ovaj novi telefon, novi auto, što god, znači nešto, majica, nevažno je, detalj može biti, doslovce žvaka, bit ćemo sretni i time nas stalno stavlja neko stanje odgođene sreće, jel? Kao da će sreća se dogoditi sutra. A sreća je zapravo u sadašnjem trenutku, a ne biti u sutrašnjici. Ja sam i sama često bila tako, uvijek u sutra, u previše planova, ali otkako ne planiram život, mislim da je najbolje do sada.